Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Fakultet agrobiotehničkih znanosti u Osijeku danas je bio u znaku znanja, inovacija i mladih znanstvenika. Prigodom 64. rođendana održan je dan doktorata na kojem su predstavljeni rezultati istraživanja brojnih disertacija kako bi se javnost upoznala čime se studenti ovdje bave i kako svojim radom doprinose široj zajednici. Želja organizatora bila je omogućiti razmjenu iskustva, ali i potaknuti sve zainteresirane za upis doktorata upravo na ovom fakultetu. Moja disertacija je bila biofortifikacija selenom, ukratko. Zašto baš to? Zato što veliki je nedostatak selena kod ljudi, koji je za nas esencijalan. Nedostaje ga u tlu, u biljkama, pa tako i u nama. I tako da je biofortifikacija jedna agrotehnička mjera s kojom vraćamo taj selen nazad u taj hranidbeni lanac kako bi došao i u našu konzumaciju. To je ujedno i prilika da zajedno sa mentorima, sa svojim kolegicama i kolegama koji su već prošli na neki način sam taj put za postizanje samog doktora znanosti, prikažu svoje znanstvene rezultate, daju svoje kritičke osvrte i mišljenja i kroz formalni i neformalni dio narastu svojim znanstvenim spoznajama kako bi u stvari mogli na tome putu stjecanja doktorata znanosti stjeći dodatne vještine i kompetencije. Poljoprivredni proizvođači koji djeluju na području grada Belog Manastira posljednjih godina značajno ulažu u razvoj proizvodnje, a pogotovo voćarstva. Ove napore prati i gradska uprava kroz program potpora za poljoprivredu za koji je iz gradskog proračuna izdvojeno gotovo 50.000 eura. Danas su potpisani ugovori o dodjeli potpora za još 15 proizvođača. Godinama već dobivamo, svaki put se prijavljujemo. Tako da svaki put dobijemo i zahvaljujemo gradu Belom Manastiru za to. Za što ćemo potrošiti? Za vrcaonu. Opremamo vrcaonu. Evo, to nam je još ostalo. Sad sam aplicirao već par godina i konačno sam dočekao da dobijem. Koje je stvarno sada na ovom dijelu Baranje ne postoje takva proizvodnja. I inače u Hrvatskoj je slabo zastupljeno cvijeće, uvozimo ga 80% se uvozi, tako da mislim da puno znači i za Baranju i za ovaj dio što se bavimo s tim. Ideja je bila da potičemo različite programe. Ovim putem danas ima 37 potpora, isto kao i program potpore gospodarstvenicima. Ideja je da kroz 2 ili 3 godine oni koji su već dobili potporu imaju, nemaju prioritet kao oni koji se prijavljaju prvi puta ili kroz 2 ili 3 godine. Tako da ideja je bila da svi zainteresirani poljoprivrednici i proizvođači na području grada kroz 2-3 godine ostvare ovakve potpore. Tri osječka muzeja, Muzej likovnih umjetnosti, Arheološki muzej i Muzej Slavonije pripremaju novu vinsku šetnju muzejima. Riječ je o jedinstvenoj manifestaciji koja povezuje umjetnost, gastronomiju i tradiciju. Ove godine održat će se u svom trećem izdanju u subotu 26. ovoga mjeseca u Zmajevcu u Baranji. Iskorak je to u odnosu na dosadašnje vinske šetnje koje su održane u prostorijama muzeja. Krećemo ispred posjetiteljskog centra, molimo posjetitelje da dođu malo ranije. Prijave ćemo otvoriti sa sutrašnjim danom, broj mjesta je ograničen. S obzirom da imamo jako dobro iskustvo sa popunjavanjem prijava, pozivamo sve da što prije osiguraju i rezerviraju svoje mjesto, a svi detalji, znači uplati kotizacije i onome što posjetitelji dobivaju kroz ovu vinsku šetnju, biti će vidljivi na linku za prijavu. Ono što moramo naglasiti našim posjetiteljima koji će nas ovaj puta popratiti, imamo osiguran autobusni prijevoz, tako da molimo vas dođite bez automobila, s obzirom da ćemo osim kulture i gastro užitaka imati i jedno enološko iskustvo i naravno aperitiv Rakije Vuković, pa evo pozivamo sve da dođu bez automobila. Odbojkašice Osijeka nisu bile uspješne u prvoj službenoj utakmici u novoj sezoni Superlige. Osječanke su na svom parketu dvorane Gradski vrt poražene od ekipe Brda i Splita s 3-0 u setovima, no treba reći kako su nastupile bez velikog broja igračica koje su ozlijeđene. Već ih sutra čeka novi ispit u Zagrebu. Sutra odbojkašice igraju za ostali susret prvog kola protiv Dinama i iako je domaćin kvalitetan, ishod te utakmice ostaje neizvjestan. Samo 3 dana kasnije Osijek će se suočiti s novim izazovom, gostovanjem u Kaštelama protiv ekipe Marina Kaštela. Sljedeću domaću utakmicu osječka publika moći će gledati 26. ovoga mjeseca, kada će u sklopu 4. kola ugostiti ekipu Ribola Kaštela.
Stigli smo do prognoze. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano, uz više oblaka ujutro i navečer. Vjetar slab do umjeren istočnih smjerova. Jutarnja temperatura zraka od 7 do 10, a najviša dnevna između 16 i 19 stupnjeva. U četvrtak će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja i većinom suho, tek ponegdje može pasti malo kiše. Vjetar slab do umjeren istočni i jugoistočni. Temperatura ujutro od 8 do 11, danju od 17 do 20 stupnjeva. Pratili ste vijesti. Hvala na pozornosti i doviđenja.